Sportski pozdrav svima vama, još jednom i srdačan pozdrav. Dobrodošli u naš mali, ali topli studio koji govori o zagrebačkom sportu u okvirima zagrebačkih sportskih minuta. Naslovnica je na YouTube kanalu Sportskog saveza Grada Zagreba. Brojne teme već smo odradili, puno sportaša predstavili, sportskih uspjeha, naravno i sportskih dužnosnika. Iznimno mi je čast govoriti sada, ali ne prvi put u našem novinarskom hodogramu o umjetničkom, odnosno nekada sinkroniziranom, sada umjetničkom plivanju sa Anom Novak, dugogodišnjom izbornicom i trenericom kluba umjetničkog plivanja Medvešćaka. Hvala lijepa na dolasku. Hvala vama na pozivu. Ono što sam rekao, družimo se mi. Kad god treba Ana zove, mi sve znamo, pa tako ćemo i ovoga puta malo više govoriti i dati prostora umjetničkom plivanju. Milan Čolić, predsjednik Zagrebačkog saveza umjetničkog plivanja. Milane, mi se znamo sa naših druženja sa sportom Grada Zagreba, ja bih rekao više, gotovo 2 desetljeća. Hvala lijepa na dolasku. Hvala vama na poziv. Više od 2 desetljeća. Da, više od 2 desetljeća. Ja gledam mi kako smo... Tako, u kontinuitetu. Jel tako? Tako je. Pričati o umjetničkom plivanju koji je olimpijski sport, naravno da on ima svoje korijene i ishodište i kod nas. U Međunarodnoj federaciji kad predstavljamo sport je 128 članica. Ukupan broj klubova u članstvu Zagrebačkog saveza umjetničkog plivanja je 4+1, vjerojatno radi se o pridruženom članu. A ukupan, što? Suci. Aha, 4+1 sudac, šta? Sudačka organizacija. Mislio sam da je pridruženi član pa da mora uvjeti... Oni su izuzetno nama bitni kao komponenta, tako da su oni zasebna cijelina. A bez njih mi ne možemo funkcionirati. Ispravak i evo ja sam nešto naučio. Ukupan broj registriranih sportaša je više od 350, natjecatelja 150 i sada pričati o umjetničkom plivanju, ja bih rekao da sve to nekako povezano sa univerzijadom, naravno da djeluju brojni naši klubovi, odnosno klubovi u gradu Zagrebu, prije svega tada Zagrebački sinkro klub Medvešćak, sinkro klub Mladoš i tako dalje. Pričati o povijesti nekako bi se svelo 20 godina posljednjih, pa onda ću upravo to, da ne bi ja nešto kazao krivo i pogriješio. Milane, 20 godina ove naše priče. Ja bih kratko samo probao ovako presjek taj prenijeti. Znači, prije univerzijade sinkro plivanje u Hrvatskoj, u Zagrebu nije bilo. Bilo je na tragovima 30. i 60. godina kao revijana neka događanja, ali to je više bilo ovako pokaznog karaktera. U pravom smislu riječi kao sporta nije bilo. Mi smo prije univerzijade 2 kolegice naše koje su rade s nama u plivanju poslali u Beograd, gdje je tamo bio najbliži klub koji se bavio sinkroniziranim plivanjem. I onda su te 2 kolegice, Ljiljana Špolja i Šikanović Weber, otišle u Beograd, vratile se natrag i poslije univerzijade su one pomalo počele to provoditi. U sklopu jedno otvorili su prvo sekciju pri vaterpolo klubu Mladost, to je ipak naš stariji brat, pa onda su lakše bilo kod njih to provesti, a oni su upravljali objektom, tako da je na takav način nekako počelo to. Onda se formirao jedan klub, pa onda Mladost, pa onda drugi klub, pa onda treći, pa četvrti i tako na tome smo za sada stali. S obzirom na kapacitete, prostorne i mogućnosti koje nam bazeni dozvoljavaju i ovi svi ostali sportovi koji jesu korisnici tih bazena i izuzetno zahtjevni stručni, kadrovski obveze koje bi netko morao imati da bi razvio takvu vrstu sporta, jer on je jako kompleksna, o tome će možda Ana više reći, ali u svakom slučaju zahtjeva, pored onih bazičnih elemenata kao što je plivanje, znači ronjenje, izuzetno osjećaj za glazbu, za koordinaciju, za ples, za akrobatiku, znači puno tih komponenti je sažeto u jednu cjelinu koja se onda nakon mukotrpnog i dugotrajnog rada izvodi u onako prekrasnom elementima kad se dođe na natjecanje ili na neke revije, kada je to stvarno onda atraktivno za vidjeti i ljudi se hvataju za glavu kako to cure izvode. A kako to, Milane, to nisam nikad pitao vas, kako to da jedan pravi muškarac poput vas, 30 godina član raznih stručnih povjerenstava, znamo vas iz zagrebačkog sporta, pa čak kad ste uvijek, a najviše smo vas voljeli kad ste donosili lijepe vijesti za zagrebački sport, kad je financiranje u pitanju. Kako to da ste vi završili u umjetničkom plivanju?
Ja sam inače od 77. godine u plivanju. Znači, kontinuirano sam radio, počeo od obuke neplivača, plivačke škole, pa onda te sekcije plivačke i selekcije koje su sudjelovale u radu pojedinih tih klubova, prvo u mladosti, onda na nivou grada. I tako kad je došlo, sazrelo ovo vrijeme, kad sam ja već na neki način zaključio s tim djevojkama koje su otišle pa nam donijele sinkro plivanje ovdje, s njima smo i dalje ostali u kontaktu. Ja sam nakon dolaska do Domovinskog rata, povratka, onda sam došao na funkciju neku tajnika Zagrebačkog plivačkog saveza. Tada je sinkronizirano plivanje bilo zajedno sa plivačkim savezom. Sve nekako u kontinuitetu do 2005. godine. Kada dolazi do razdjeljivanja, znači po nomenklaturi sportova Hrvatskog olimpijskog odbora, razdjeljuju se znači svi oni koji su olimpijski sportovi, su zasebna cjelina, ne mogu biti u jednom savezu, nego moraju biti zasebne cjeline. Od tada, znači 2005. godine se formira i Zagrebački savez sinkroniziranog plivanja, danas umjetničkog, i od tada imamo i tu razinu od saveza. Dok je 1995. godine, mislim, formiran savez, Hrvatski savez sinkroniziranog plivanja, danas umjetničkog. Tako da sam ja neki način u kontinuitetu od onog početka pa prelaska ovoga, pa onda nakon toga kad sam se ja 2008. godine maknuo iz plivanja, onda su djevojke, a i među ostalog i moja kćerka je plivala, onda su nekako sam bio obvezan prema tome, ajde već i tako. Sada kad je to vrijeme silno prošlo, onda jednostavno čovjek se saživi sa njima i s tim ljudima koji vidiš koliko se trude i koliko ulažu u sebe i prije svega o svojim odricanjima i strukom i za tu djecu koja svaki dan dolaze na mukotrpne treninge, onda je čovjeku teško nakon tih godina koje su uložene u to reći, neću ja više s tim imati posla. Svačam. A nekako su one, su mi prirasle i srcu i drage su mi, pa onda je to. Apsolutno razumijem. Ana Novak, trenerica u Medvešćaku, u klubu Medvešćak, aktivno se bavila umjetničkim plivanjem, višestruka državna prvakinja i reprezentativka, izbornica reprezentacije u 2 mandata, voditeljica stručno-programske komisije Zagrebačkog saveza umjetničkog plivanja, trener, mentor. Ana, ovo ja sve znam, ali moramo radi naših gledatelja. Što ima novo? Pa u principu nema ništa puno novoga, sve i dalje isto kako je bilo prije, treniramo jednako jako, nastupamo na velikim natjecanjima, naravno i na našim gradskim i državnim. Evo sad ovaj vikend smo imali gradsko prvenstvo Zagreba, sljedeći vikend, to je sad idemo u Rijeku na državno seniorsko prvenstvo, pa onda 2 tjedna nakon idemo u Portugal na Europsko prvenstvo seniorsko sa duom i solom. Pa nakon toga idemo na Primorje kup, pa na Europsko juniorsko prvenstvo i za kraj nam onda ostaje seniorsko svjetsko prvenstvo u Singapuru i na kraju mlađe juniorke imaju svoje svjetsko prvenstvo u Grčkoj, mi se čini. Ta karavana nestaje, vidim ja, do kraja godine i ja bih rekao u tom nekakvom perimetru djelovanja svi ste obuhvaćeni, mlađe kategorije i seniorke. Ajde ostanimo sad na ovome prvome što si rekla da je održano prvenstvo grada Zagreba, pretpostavljam ta 4 kluba, je li tako? Tako je, da, naše 3 kluba smo se natjecali. Što se vidjelo na tom natjecanju? Što se imalo sa stručne strane vidjeti? Je li ima napretka, ima li rezultata koji su iznenadili ili je nekako sve očekivano? Pa definitivno se vidi napredak. Naravno, u svakom klubu se vidi napredak i u svakom klubu se vidi koliko se trudimo, ali evo, ne znam, sad na ovom prvenstvu je Medvešćak definitivno dominirao i što sa brojem plivačica i disciplina, što s rezultatima, ali naravno i ostali klubovi su dali svoj doprinos koliko su bili u mogućnosti. Ono što možemo reći nekakvu negativnu malo stranu možda je da nam broj plivačica u tako seniorskoj kategoriji malo opada, čak već u juniorskoj, ali evo trudimo se zadržati plivačice koliko god možemo. Neke starije naše plivačice koje su prije bile aktivne i baš u reprezentaciji nisu više toliko aktivne, ali evo za klub su uspjele ostvariti također super rezultate. Pa su naše najstarije plivačice bile i srebrne u DU, a nešto mlađe su nam bile zlatne. Ali to samo pokazuje da je dugogodišnji rad prije i sad
da i dalje mogu konkurirati i mlađim dobnim uzrastima. Kad govoriš o natjecanju single i duo, je li tako? Da. Meni prva scena umjetničko plivanje je njih 10 unutra. Je, da. Pa ima, naravno, nastupale smo i sa 8, više nema disciplina u juniorkama i seniorkama sa 10, nego sa 8 plus rezerve. Tako da nastupali smo i u tehničkom timu, u slobodnom timu i akrobatiku. To je u biti sve što smo mogli. Jasno. Znači pokrili smo sve. Jasno, državno prvenstvo je pred vama, jel? Je. Šta kaže umjetničko plivanje kad izađemo iz okvira Zagreba? Pa kaže isto tako da borba. Zagreb dominira i Dobro. dalje. Naravno, u nekim kategorijama, u svakoj kategoriji ima naravno i dobrih plivačica i u Splitu i u Rijeci, to uopće nije upitno. Ali... Jesu li to centri Zagreb, Split, Rijeka? Jesu, da, definitivno. To je centar umjetničkog plivanja i nažalost i u drugim gradovima je bilo prije klubova, ali su se ili ugasili ili jednostavno nisu dovoljno aktivni da nam konkuriraju, tako da nas 3 grada držimo sinkroplivanje. Da. Milane, ja znam da sve u životu determinira novac. Ja kad s vama razgovaram, onda moram malo zaozbiljiti priču, jer sinkro, odnosno umjetničko plivanje je, ja bih rekao, neću reći egzotičan sport, ali jedan ipak malo sport koji treba objediniti više detalja. Da ne kažem, nisam mislio o atraktivnosti, da pače jako atraktivan. Je li medijski popraćen, o tom možemo razgovarati, ali ne možeš biti u tom umjetničkom plivanju, a da imaš trubu u uhu, da ne osjećaš ritam, da nemaš tu jednu gracioznost, da nemaš jednu tu, pa kad si u ekipi i osjećaj timskog zajedništva. Sve se na kraju svodi na novac. Razgovarajući sa gostima kroz emisije, često govorimo o tome da vidimo na nivou države povećala su se izdvajanja, na nivou grada Zagreba povećala su se izdvajanja. Mi sretni koji vodimo kažemo povećalo se. A onda sugovornici uglavnom kažu da, ali nije dovoljno. Zašto nije dovoljno? Zato što je u međuvremenu inflacija učinila svoje, poskupila su natjecanja i tako dalje i tako dalje. Kad Ana ispriča ovu priču, a pratimo ih etapno, ali pratimo ih, znamo da postoji talentirani djevojčica. Ali ona kaže ono što me zabrinjava da već u juniorima kreće osipanje. Kako zadržati? Čime ih zadržati? Ja bih bio najsretniji čovjek kad bi imao neki čarobni štapić koji bi rekao, evo ga, sad ćemo to riješiti. Ili čarobnu formulu, ja. Naravno. Ja moram prije svega zahvaliti našim trenericama i djelatnicima u klubovima koji se svesrdno svojim zalaganjem i odgovornim ponašanjem prema toj djeci uspijevaju ih zadržati sada do tud. Mada su opadanja su ne samo u našem sportu, nego u svim sportovima prisutna su. I intenzivno posebice u prelasku sa one osnovna srednja škola i srednja škola fakultet. Tu su, nažalost, nama velika, jer obveze koje dolaze pred te djevojke, postoje one životne obveze, postoje puno veće i zahtjevnije i tako da onda njima jedna neminovnost je da oni moraju te životne obveze svoje i staviti kao prioritete, a onda samim tim ovo postaje njima druga neka kategorija, a mi, nažalost, nismo u situaciji ili u prilici da ih motiviramo nekim materijalnim sredstvima ili ne znam nija kojim stvarima da bi ih zadržali u tome, odnosno da bi oni ostali u tome i dalje stvarno po 5 do 7 sati intenzivno trenirale, što naravno tako sinkrono umjetničko plivanje zahtijeva. Jer to je stvarno jedan, rekao sam na početku, kompleksan sport koji pored ovih stvarno plivačkih tih sposobnosti, znanja i svega ostalog, zahtijeva još jednu određenu nadogradnju bez koje nema umjetničkog plivanja, a to je znači koordinacija, glazba, ples i sve one stvari koje se izvode kad je ona 2 minute ili pola minute u onom maksimalnom naporu ispod vode, to nek svako kad proba biti par sekundi pod vodom u problemu je, a ne da pored toga još izvodi neke figure koje stvarno čovjeku daje prekrasne slike samih tih
figura koje izvode i tu eleganciju koju one imaju. Tako da mi u sustavu sporta grada Zagreba stvarno moram priznati i rukovodstvu i zahvaliti rukovodstvu Sportskog saveza da u posljednjih godina ima više razumijevanja i za naše potrebe, odnosno potrebe umjetničkog plivanja, osiguravanje sredstava kroz one dodatne programe koji su nam, što se tiče i same opreme i rekvizita, koji su ovdje baš specifični i neophodno potrebi i od vitaminizacije i puno stvari. Što se tiče ove naše djevojke se i ozljeđuju. Znači, one potreba liječničkih tretmana, fizioterapeutskih, isto tako padaju na roditelji. Sad je majka koja je bila prošle godine prekrasno zadovoljna time što smo mi pokrili troškove liječenja jedne djevojke koja je stvarno na natjecanju u svom radu zadobila ozljedu lakta i ramena, tako da to je bilo strašno. Mislim, nisu mala sredstva za roditelje izdvajanja pored svih tih obveza još za takvo nešto. Pa evo, meni je drago bilo da smo mi uspjeli na takav način popratiti njene taj rehabilitaciju i da je ona ostala dalje. A dobra, lijepa gesta. Lijepa gesta s vaše strane, a i poruka i sportašici i roditeljima i onima koji to vide da postoji neko ko skrbi. Što je prije što budem, što me rezultatski ja na tebe pitat, ću pitat, pretpostavljam, termini, je li tako? Imate li dovoljno termina? Najave su nekih bazenskih kompleksa ponovno u gradu Zagrebu. Ja sam na neki način sticajem okolnosti svojih tih obveza i rada u plivanju sam sudjelovao u izgradnji ovog bazena koji je iza mene, odnosno iza vas isto tako kompleksa. Ne, ovo je Mladost. Mladost. Znači, od tog bazena na Mladosti, u Utrini, u Jelkovcu, Iveru i na Sveticama, sticajem okolnosti sudjelovao sam na tome. Neki mi kažu da vi samo gurate plivanje. Nije istina. Mi stvarno sa svoje stručne strane pokušavamo doprinijeti izgradnji infrastrukture koja je neophodno potrebna na ovaj broj stanovnika koji je i standarde koje su u Europi prisutni. Ali nemojte padati na te fore. Nemojte padati na te fore. To je, kad vam kažu vi gurate plivanje. Da, guramo plivanje, da. Guramo i nogomet, i košarku, i badminton. Da, guramo. To sam samo htio reći da je to jedan po meni prirodan ciklus koji ide nekim svojim pravim tijekom, ali u čemu je problem? Mi, naše plivanje, umjetničko plivanje, ipak mlađa sestra ili mlađi brat. Naravno, u odnosu na plivanje i vaterpolo, koji naravno svojim rezultatima i svojim postignućima su zavrijedili puno više prostora i tako dalje, ali oni kad su u kontinuitetu, taj niz godina koje su oni na tim svim objektima, naravno su zauzeli najbolje kapacitirane termine. A od tih termini su nerijetko presudna stvar da bi netko mogao nastaviti dalje ili kontinuirano baviti se plivanje. Jer ako vi dobijete termin u 2 ili 3 sata, teško je organizirati dnevne obveze da dođete u tom terminu. Apsolutno. Ali ako je termin u 6, 7 ili 8 sati, to je puno lakše i jednostavnije. Apsolutno. Ana, pričali smo mi u našim druženjima o uspjesima. Daj mi reci, čime se možemo, kad je zagrebačko umjetničko plivanje u pitanju, podsjetimo malo, čime se možemo pohvaliti? Što je ta nekakva nit za koju se lovimo? Pa definitivno to što većinu reprezentacije čine plivačice iz Zagreba, tako to je to nekako broj 1, a onda naravno i te plivačice koje ostvaruju stvarno sad, pogotovo po novim pravilima, značajnije rezultate vani. Tako je prošle godine Mija Piri, naša juniorka, na Europskom prvenstvu osvojila 5. mjesto, u DU su bile 8. I u jednom i u drugom DU. To su sjajni rezultati, da. Pa, da, naravno. One su nastupale i na seniorskom prvenstvu, tako da su i tu ostvarile značajne rezultate. Mislim, dobro, malo im je išlo niz dlaku to što su bile olimpijske igre, pa možda nije bila prevelika konkurencija, moram biti iskrena, na tom seniorskom natjecanju, ali recimo na juniorskom natjecanju stvarno bila prejaka konkurencija i ostvarile su baš odlične i najbolje do sad rezultate, tako da to je nešto što je sad friško. Čekaj, govoriš o 23. godini?
Ili ovo sad? 2024. A, 24, a 23. Da, je bilo... 2024. Ali Da. 23. je bilo srebro, je li tako, u juniorskoj konkurenciji? Tako je, tu smo osvojili srebro u juniorskoj kombinaciji. Kombinaciji. Da. Već smo malo pričali sada o ovome netom završenom prvenstvu. Najavili smo državno prvenstvo, pa sam te prekinuo tamo jer sam rekao da što kaže ostatak Hrvatske, ali što očekujemo od državnog prvenstva kad su zagrebački klubovi u pitanju? U Rijeci, je li tako? U Rijeci državno prvenstvo, pa ja kao trener prije svega očekujem da plivačice odrade svoje nastupe onako kako mogu i kako smo trenirali. Pa eto, sukladno tome, ako one to naprave, onda će biti rezultati jako dobri. Mislim, ja to govorim za svoj klub, a naravno tako i sve ostale trenerice razmišljaju. Suci da ocijene pravedno i onda bi trebalo biti sve na svome mjestu, tako da ne znam, očekujem stvarno dobre rezultate, a sad kako bude, bit će. Naravno, uvijek je tako kako bude, bit će. Ovako pred kraj predstavi mi ko završi u umjetničkom plivanju? Tko? Sad, jel ti treba pomoć? Ne treba, zašto? Samo kaže. I znaš da kad imaš voditelja Antu, onda ti Ante pomogne ako malo... Jer ja znam, onda bi ti rekao ko završi recimo u odbojci muškoj. Da. Oni koji ne mogu recimo u košarci, pa sad u rukometu, pa onda idu u odbojku. Znaš kako to ide, tim redoslijedom. A prvo krenu s nogometom svi. Da. Ko završi u umjetničkom plivanju? Pa u umjetničkom plivanju završe prije svega djevojčice, iako imamo Je li klubu kreću jednog odmah dječaka. umjetničko ili ih povučete od nekud? Ne, uglavnom su nam svi došli direktno kod nas. Da. Mislim, ima par djevojčica koje su bile u ritmičkoj gimnastici pa su došle, par plivačica koje su bile u plivanju pa im tamo dosadi i onda dođu kod nas, ali u većini najveći broj dođe direktno kod nas, znači djevojčice, a kažem i dječaci, ako imamo samo jednog u Hrvatskoj, dođu zato što vole vodu, zato što se u vodi osjećaju super, zato što vole glazbu, plesati i to mi je tako baš super sve skupa i šljokice i frizurice i šminka i onda one zbog toga dođu, a onaj tko ostane je stvarno onaj tko je jako, jako uporan i ko zaista zavoli taj sport jer je jako teško dignuti se u 6 ujutro, ići u hladnu vodu, skočiti, biti na treningu 2-3 sata preko tjedna što je onako podnormalno, kad su pripreme i vikendi po 7-8 sati u vodi, tako da je to stvarno jako naporno i onda ostaju najhrabriji i najjači. Milane, za kraj, evo čuli smo sve od Dane, Ana uvijek, ja bih rekao, kirurški, slikovito, precizna. Još nešto dodati ovako za kraj? Što ja bih htio reći, što je sad pred nama, sljedeći korak. Znači, velika i lijepa je stvar da se otvara pred nama novi, bilo vjerojatno neko skoro vrijeme, novi bazen. Da će vrlo vjerojatno bazen u zimsko plivajušte Mladost, popularna Danišćeva, ići isto u neku generalnu rekonstrukciju, odnosno cjelovitu obnovu, s čime će se kapaciteti bazenski proširiti, a samim ti će se otvoriti mogućnost još širenja i našeg sporta. Nažalost, nama ovaj dio što se tiče istočnog dijela grada, mi smo očekivali da će se neko usuditi, ohrabriti, da će u istočnom dijelu grada formirati jedan klub takav. Međutim, tu sad dolazimo do one krucijalne stvari. Ana je i još ove kolegice koje su s njom, koje rade u ostalim klubovima, stvarno ja kažem endemne vrste koje stvarno cijeli svoj život su dale u to i ja im se o tome neizmjerno zahvaljujem, a vjerujem da će se, kad vide netko sa strane od naših kolega iz struke, da će ili djevojaka koje su završile kineziološki fakultet ili plivanje su specijalizirali ili usmjerile, da će ih nekako ohrabriti se sa novim bazenima i da će i doći do proširenja broja klubova, a samim tim da će veći broj tih djevojaka ući u umjetničko plivanje koje će nam vrlo vjerojatno doprinijeti do toga da imamo bolju, kvalitetniju selekciju, a s time i bolje i kvalitetnije rezultate. To je ono. Još jednu stvar koju bih htio napomenuti, a to je da pokušali smo već par navrata, nismo baš se uspjeli ekipirati, da za organizaciju nekog višeg međunarodnog natjecanja, recimo Europskog prvenstva za recimo mlađe juniorke ili ovako, što smatramo da nekom svojom kvalitetom ove naše djevojke itekako dobro nose se na toj razini, pa bi bilo zanimljivo
takvo neko natjecanje i da mi organiziramo. Želimo vam od srca da se to i dogodi. Hvala lijepo. Milan Čolić, predsjednik Zagrebačkog saveza umjetničkog plivanja, bio je naš gost i naravno naša već dugogodišnja partnerica u Eteru, Ana Novak, izbornica i trenerica u klubu umjetničkog plivanja Medveščak. Ana, hvala ti. Hvala vama. Evo ga, umjetničko plivanje za sada toliko. Siguran sam da ćemo još puno puta raditi razgovor na ovu temu.